društvo Tristofičara. Tu je gospodin koji će nam reći nešto o društvu i mi smo društvo Tristofičara iz Zagreba, gdje je udruga bilo preko 30 godina, u sjedištu nam je od Dalmatinska 1. Imamo oko 300 članova, većinom 99% kažete oboljela od mišićne distrofije i srodnih mišićnih oboljenja. Hvala, a vidim tu i neke fine umjetničke radove. Ko je to napravio? Čim se bavite inače? Udruga djeluje na dvije lokacije. Imamo prostorije na Krudama gdje imamo radne radionice od kreativnih radionica, psiholoških, u sklopu udruge djeluju i dva sportska društva, šahovski klub Stjepan Bostak i boćarski klub Željko Klepač. A ove radove koje prezentiramo radimo u sklopu kreativnih radionica, a imamo radionice oslikavanja svile, radionice keramike, radionice dekupaža i osobno članovi, ja konkretno bavim se razmanjem od drvetača, smo u tom pogledu najaktivniji ljudi u gradu Zagrebu. Svakako, jako puno radionica, jako puno društava. Jako mi je bilo drago. Hvala.